kompanija na koju smo mi u HND-u jako ponosni, a broj prijava koje dolaze, broj kandidatura, svjedoči koliko je ona našim kolegicama i kolegama važna kad pogledamo ove 24 godine listu dobitnika, ali i listu onih koji su prijavljivali svoje radove, onako zbilja impresivno. U prilozima javnosti sustavno predstavljeno podmorje od Rovinja do Dubrovnika. Otvorene su mnoge problematične teme Jadrana, ali i predstavljena i njegova ljepota i vrste koje tu obitavaju. Srđan Vrančić u projektu je sudjelovao od ideje do realizacije. Kao pasionirani promjelac osmislio je i pokrenio projekt 2021. godine, objavljivajući nikad viđene fotografije Jadranskog podmorja. I u ime Zbora za okoliš i HND-a da je otišao jedan od nas najboljih, naš član na koji smo ponosni, kojeg nikad nećemo zaboraviti i kojim velika hvala Srđanu Vrančiću Vranim na sve što je dao za novinarsku profesiju. Rana, hvala ti, nadam se da si ponosan kao što je tvoj sin i cijela obitelj, svi koji ga znaju, hvala ti, nećemo ti nikad zaboraviti. Ja vas lijepo molim još jedan veliki pljesak. Thank you.